a rješeno je stambeno pitanje još jedne porodice poginulog borca. Porodica Popović dobila je ključeve stana u banjaučkom naselju Ada. Ključeve je uručio gradonačelnik Draško Stanivuković. Kaže da je završen registar nezaposlenih članova porodica poginulih boraca i najavio da od ovog mjeseca grad kreće proaktivno u proces njihovog zapošljavanja. Porodici Popović rat je ukrao ono najvrijednije, oca i supruga. Od tada su prošle godine, ali sjećanje na njega ne blijedi, kaže Bosiljka. Iako njihov gubitak ništa ne može da nadoknadi, nakon dugogodišnjeg iščekivanja porodica Popović napokon je dočekala mir i stabilnost. Danas da dobijam svoj krov nad glavom, stambeno pitanje za stalno. I šta da vam kažem, na toliko godina sretna sam danas taj dan. Ulica Palih boraca posvećena je onima koji su život dali za slobodu i Republiku Srpsku. Upravo u ovoj ulici smješteni su njihovi najmiliji. Dodatni stan se oslobodi upravo za porodicu Popović i ono što je važno da nikada ni jedan stan, da ni jedan prostor gdje može biti ugodno mjesto za život ne stoji naravno prazan, nego da bude maksimalno iskorišten. Iz gradske uprave podsjećaju da je raspisana javna nabavka za izgradnju centralnog spomen obilježja poginulim i nestalim borcima Vojske Republike Srpske, a izvođač radova biće izabran 20. aprila.